Zamislite da ulažete životnu ušteđevinu ili kapital svoje tvrtke u stroj koji obećava biti vaš saveznik na cesti. Ali umjesto dobiti, pronalazite slijepu ulicu preskupih radionica, nedostupnih dijelova i vrijednosti koja pada brže od motora bez ulja. Tržište je puno zamki maskiranih u prilike. Danas, na popisu koji nećete htjeti da vaš mehaničar vidi, otkrivamo 12 marki i modela kamiona koji su u tehničkom, financijskom ili komercijalnom stečaju. Ako vidite bilo koji od ovih na placu rabljenih vozila, bježite u suprotnom smjeru. Počinjemo s brojem 12. Broj 12. Sterling Actera. Priča o Sterling Acteri je priručnik o tome kako nestati bez buke. Rođen iz spajanja ostataka starog Ford Heavy Trucka i Sterlingove poslovne linije Freightlinera, Actera je predstavljena kao srednji i teški kamion, izravni konkurent Internationalu i Fordu tog vremena. Imao je četvrtasti i funkcionalni izgled, a u njegovom srcu kucali su prilično konvencionalni Cummins ili Detroit dizel motori. Problem nikada nije bio njegov početni dizajn, već njegova smrtna presuda. Kada je Daimler, vlasnik Freightlinera, a time i Sterlinga, odlučio 2009 zauvijek zatvoriti marku, nije samo prestao proizvoditi kamione. Započeo je spor i agonizirajući proces demontaže svoje mreže podrške. Kupiti Acteru danas znači kupiti duha. To je stjecanje vozila čije je korporativno postojanje izbrisano. Ne postoji službena podrška proizvođača. Nema telefonskih linija za tehničku pomoć Sterlinga. Servisni priručnici postali su kolekcionarske relikvije. Pravi pakao, međutim, nalazi se u rezervnim dijelovima. Iako dijeli neke komponente s drugim Freightlinerima tog vremena, Actera je imala značajan broj ekskluzivnih dijelova: lajsne, elementi kabine, električni moduli, nosači, sustavi klimatizacije. Kada jedna od ovih komponenti otkaže, počinje epski lov. Nije kao tražiti dio za Freightliner Century, koji je proizveden u milijunima. To je pretraživanje udaljenih otpada, napuštenih internetskih foruma i malih radionica koje možda, samo možda, imaju zahrđali dio na prašnjavoj polici. Trošak ove potrage nije samo novčani, već je i vremenski. Vaš kamion može provesti tjedne ili mjesece imobiliziran, čekajući da se pojavi papučica kočnice, ručka prozora ili skup instrumenata. Actera je personifikacija smrti zbog napuštanja. Nije inherentno loš, ali svijet je nastavio bez njega, a vuči ga u sadašnjost titanski je skup i u većini slučajeva ekonomski i racionalan zadatak. Prvi je na našem popisu jer je njegov najveći nedostatak odsutnost. Odsutnost podrške, budućnosti i zdravog razuma za onoga tko se odluči kladiti na njega. Broj 11. Ford Cargo. Ford Cargo je ikona. U mnogim zemljama, posebno u Europi i Latinskoj Americi, desetljećima je definirao kako izgleda kruti kamion za distribuciju. Njegova kabina s niskim pristupom, njegova percipirana robusnost i prestiž plavog ovala učinili su ga bestsellerom. Ali vrijeme i kilometri nisu bili naklonjeni generacijama prije cjelovitog redizajna iz desetljeća 2010-ih. Upuštanje u kupnju starog Cargoa, posebno onih iz 90-ih i ranih 2000-ih godina, je poput otvaranja Pandorine kutije pune električnih gremlina i kroničnih bolesti ovjesa. Električni problemi su legendarni. Cargoi iz tog doba patili su od ožičenja koje je, s godinama, izgleda razvijalo vlastiti um. Konektori hrđaju, izolacije pucaju, a krugovi se počinju ponašati sablasno. Svjetla koja se pale sama od sebe, pokazivači koji trepću bez razloga, povremeni kvarovi injektora ili senzora koji vozača i mehaničara ostavljaju u vječnoj igri pogađanja. Dijagnosticiranje ovih kvarova zahtijeva strpljenje svetaca i specijaliziranog električara koji je već izumrla vrsta. Nije to problem koji će vas uvijek ostaviti na cesti, ali je stalan izvor malih frustracija i neočekivanih troškova. Ali ako je elektrika bolesni živčani sustav, prednji ovjes je slomljena noga koja nikada nije dobro zacijelila. Mnogi od ovih Cargoa koristili su sustav prednjeg lisnatog ovjesa s dizajnom koji je strašno patio zbog nejednakih tereta ili loših cesta.
Nosači lisnatih opruga, čahure i povezani dijelovi upravljača troše se neobično brzo. Rezultat je kamion koji plovi po cesti, koji zahtijeva stalne korekcije na volanu i koji alarmantno neravnomjerno troši gume. Održavanje pravilnog poravnanja i geometrije postaje izgubljena bitka, bezdano dno gdje se novac baca na rezervne dijelove i rad. Kupiti stari Cargo znači kupiti komad povijesti. Da, ali to je povijest napisana računima iz radionice, satima dijagnostike i stalnom brigom što će sljedeće otkazati kada uključite kontakt. To je klasik, ali kao i mnogi klasici, njegovo održavanje je skup hobi, a ne osnova profitabilnog posla. Broj 10. Marmon. Govoriti o Marmonu iz 90-ih znači govoriti o legendi, o kamionu koji se gradio gotovo ručno, s kvalitetom materijala i razinom prilagodbe koja je parirala luksuznim automobilima. To su bili strojevi koje su birali najuspješniji vlasnici operateri, oni koji su željeli nešto jedinstveno, predimenzionirano i s prisutnošću na cesti koja bi zatresla asfalt. Dobro održavan Marmon iz tog doba je pokretno umjetničko djelo. I tu je problem. Dobro održavan je koncept koji za Marmon ima cijenu koja može premašiti onu novog kamiona srednje klase. Noćna mora Marmona je noćna mora ekstremne specijalizacije. Praktički ništa na tom kamionu nije bilo standardno. Gotovo da nije dijelio komponente s drugim markama. Šasija, kabina, elektronika, interijeri, sve je bilo Marmon. Kada je tvrtka preuzeta i njezina proizvodnja nestala, lanac opskrbe rezervnim dijelovima gotovo je potpuno presušio. Nema kataloga u samoposluzi. Nema generičkih replika. Treba ti jednostavan brtveni prsten upravljača, specifični retrovizor, instrument, ploču ili, ne daj Bože, strukturni dio kabine, postaje odiseja. Opcije su 3 i sve su loše. Prvo, tražiti na otpadu specijaliziranom za Marmon, gdje su cijene astronomske jer je dio nezamjenjiv. Drugo, pokušati da radionica za teške strojeve izradi dio po mjeri uz troškove inženjeringa i jedinične proizvodnje koje to podrazumijeva. Treće, kanibalizirati drugi Marmon, perpetuirajući ciklus. Kao alat za svakodnevni rad, stari Marmon je bijeli slon. Njegova sentimentalna i estetska vrijednost obrnuto je proporcionalna njegovoj ekonomskoj isplativosti. Svaki prijeđeni kilometar je oklada, jer bilo kakav kvar, ma koliko mali bio, može značiti tjedne neaktivnosti i račun s 4, 5 ili 6 nula. To je savršen kamion za muzej ili za multimilijunaškog kolekcionara s vlastitom radionicom. Za bilo koga drugoga, to je sigurna karta za bankrot, prekrasan i beskoristan stroj koji će vas svaki dan podsjećati na razliku između kamiona i pokretne skulpture s motorom. Broj 9. Western Star 490. Prije nego što se Western Star ponovno osmislio kao luksuzni brend unutar Daimler grupe, s modelima 570 i 690 postojala je legenda. Western Star 490 i njegovi braci iz 80-ih i 90-ih bili su kamioni rađeni po mjeri s razinom izrade i mehaničkom složenošću koja ih je činila jedinstvenima. Bili su to Cadillaci ceste, ali s mehanikom preko okeanskog broda. I to je upravo razlog zašto su noćna mora u današnjem stvarnom svijetu. Složenost starog Western Stara 490 je zapanjujuća. Nije bilo rijetko da ovi kamioni imaju redundantne pneumatske sustave za kočnice i ovjes, labirintne električne sheme s relejima i osiguračima posvećenim svakoj funkciji i motore toliko prilagođene da je servisni priručnik bio jedinstveni dokument za svaku šasiju. Filozofija je bila, ako možete zamisliti, mi to gradimo. Rezultat desetljećima kasnije je zagonetka koju je nemoguće dešifrirati za bilo kojeg mehaničara koji nije stari majstor koji je radio u originalnoj tvornici. Troškovi popravka nisu visoki, oni su astronomski. Jednostavan problem sa sofisticiranim sustavom klimatizacije kabine, koji je često bio vrhunska jedinica ugrađena u tvornici, može zahtijevati izradu posebnog crijeva ili traženje zastarjelog kompresora.
Curenje u složenom zračnom sustavu kočnica može značiti demontažu pola kabine, kako bi se pristupilo cijevi zakopanoj u šasiji. A budući da su mnoge komponente bile prilagođene ili od dobavljača koji više ne postoje, rješenje je obično ručna prilagodba, s posljedičnim gubitkom pouzdanosti i rizikom da utječe na druge međusobno povezane sustave. Posjedovanje jednog od ovih klasičnih western stara je kao posjedovanje starog privatnog aviona. Početna kupnja može se činiti kao povoljna prilika, ali hangar, radionica, specijalizirani mehaničar po cijeni zlata i rezervni dijelovi, izrađeni po narudžbi, odvest će vas u propast u rekordnom vremenu. To je zvijezda koja je prestala sjajiti s razlogom. Njezino je svjetlo bilo preskupo za održavanje. Za vozača koji traži kamion, a ne životni projekt, stari 490 je izravan put u financijski očaj. Broj 8. Sinotruk ili FA dvojnove na nativnim tržištima. Iskušenje je snažno, gotovo neodoljivo. Novi kamion ili gotovo novi, s cijenom koja je polovina ili 1/3 ekvivalentnog Volva, Scanie ili Freightlinera. Markice poput Sinotruka, FAVA, Schatzmana ili Dongfenga nude ovo obećanje na tržištima Afrike, Latinske Amerike, pa čak i nekim dijelovima istočne Europe. Privid niske početne cijene, međutim, skriva pustinju problema koja se otvara čim kamion napusti salon. Temeljni problem nije uvijek početna kvaliteta koja se poboljšala, već cijeli ekosustav, ili bolje rečeno, njegov nedostatak. Kupiti kamion ne znači kupiti proizvod, već kupiti pristup mreži. Mreži obučenih servisa, rezervnih dijelova dostupnih u razumnom roku, tehničke podrške proizvođača i preprodajne vrijednosti koja neće ispariti poput dima. Ovim markama, izvan njihovog domaćeg kineskog tržišta, nedostaje sve to. Servisna mreža je obično oskudna i nedovoljno obučena. Lokalna radionica se može usuditi promijeniti filtar ulja, ali kada se pojavi problem sa sustavom za naknadnu obradu ispušnih plinova, vrlo složen u modernim motorima, s elektronikom motora ili s prijenosom, jednostavno nemaju dijagnostičke alate, znanje ili rezervne dijelove. Kamion postaje skup ukras. Rezervni dijelovi mogu stizati mjesecima, ako uopće stignu, poslani iz Kine u morskim kontejnerima. Ne postoji tržište alternativnih ili generičkih rezervnih dijelova i tada postoji vrijednost preprodaje ili njen izostanak. Kamion je imovina, a dio njegovog financiranja temelji se na tome da ćete ga moći prodati za nekoliko godina kako biste pomogli platiti sljedeći. Sinotruk star 5 godina na nekineskom tržištu ima rezidualnu vrijednost blizu nule. Nitko ga ne želi, jer svi znaju priču. Ostajete zarobljeni s imovinom koja se ubrzano deprecira i koju je nemoguće likvidirati. Niska početna cijena je, u stvarnosti, puna cijena. Plaćate sve unaprijed, uključujući buduću nemogućnost prodaje i troškove beskrajnih zaustavljanja zbog kvarova bez brzog rješenja. To je spor, siguran i potpun propast. Broj 7. International TerraStar. International Trucks, ime s ogromnim nasljeđem, napravio je veliku pogrešku u procjeni s TerraStarom. Pokrenut početkom 2010. bio je to kamion za službu klase 4-5, dizajniran da se natječe s Fordom F650 i Freightlinerom M2. Njegova ponuda bio je dizelski motor International srednje veličine i automatski mjenjač Allison, sve zamotano u kabinu s prepoznatljivim stilom. Ali TerraStar je rođen s tvorničkom greškom koju International nikad nije znao ili nije htio u potpunosti riješiti. Kroničnim i katastrofalnim problemima s njegovim prijenosom. Specifični model Allison mjenjača koji je korišten i njegova integracija s motorom i softverom vozila bio je katastrofa. Vlasnici i flote prijavljivali su vrlo preuranjene kvarove, nagle promjene, gubitak snage i, u previše slučajeva, potpuno uništenje mjenjača s manje od 100.000 km. Nezavisne Allison radionice počele su prepoznavati model kao čestog i skupog klijenta. International je objavio softverske revizije i servisne kampanje, ali za mnoge jedinice problem se činio intrinzičnim dizajnu. Pravi grijeh, međutim, bilo je napuštanje.
International, videći nisku prodaju i more pritužbi, jednostavno je odlučio ubiti TerraStar. Prekinuo ga je bez jasnog nasljednika, ostavljajući vlasnike s kamionom koji je imao reputaciju mehaničke tempirane bombe i, sada, sa stigmom da je siroče model. Dobivanje specifične podrške postalo je teško. Specijaliziranih tehničara za model bilo je malo, a dobra volja tvornice za rješavanje problema pod garancijom brzo je isparila. Kupiti TerraStar danas znači kupiti ostatke neuspjelog eksperimenta. Vrlo je vjerojatno da kupujete kamion čija najskuplja i najkritičnija komponenta, mjenjač, ima veliku vjerojatnost katastrofalnog kvara. A kad zataji, otkrićete da rješenje nije lako, niti jeftino. I da je proizvođač koji ga je zamislio već godinama oprao ruke od toga. To je definitivni obrazac loše kupnje. Poznati nedostatak, napuštanje od strane proizvođača i trošak popravka koji premašuje vrijednost vozila. Slijepa ulica na kotačima. Ako mislite da su ti loši, pripremite se. Sada ulazimo u područje autentičnih noćnih mora na kotačima. Sljedećih 6 nisu samo loše kupnje. Oni su financijske crne rupe koje su cijele flote dovele do bankrota. Evo najgoreg od najgoreg. Broj 6. Freightliner Argosy. Na sjevernoameričkom tržištu, opsjednutom kamionima s dugim poklopcem motora, Freightliner Argosy bio je rijetka ptica. Moderan i snažan kamion s kabinom iznad motora dizajniran za primjene gdje je ukupna duljina bila kritična, kao u cestovnim vlakovima u Australiji ili u određenim specijalnim prijevozima. Međutim, njegova je sudbina bila obilježena ravnodušnošću. Kad je Daimler odlučio povući ga s tržišta, to nije učinio s posljednjim pozdravom, već s administrativnom tišinom koja je postala njegova vječna presuda. Argosy nije samo obustavljeni kamion, to je kamion kojeg se vlastiti otac u potpunosti odrekao. Službena podrška je isparila. Nema tehničke telefonske linije, nema ažuriranja servisa, a priručnici su digitalne relikvije u zastarjelim formatima. Ali pravi pakao, opet, leži u dijelovima. Argosy je dijelio motor i mjenjač s drugim Freightlinerima, ali njegova kabina, specifična šasija i sve komponente karoserije i montaže bile su ekskluzivne. Vrata, vjetrobransko staklo, instrument ploča, sustav klimatizacije kabine. Svaki od tih elemenata je muzejski komad. Otpadi koji su nekada imali Argosy već su ga rastavili prije mnogo godina, a ono što je ostalo je trulo ili već prodano po zlatnoj cijeni. Trošak popravka karoserije nakon manjeg incidenta je astronomski, jer uključuje gotovo arheološku potragu za dijelovima, a zatim njihovu ugradnju u radionici koja vjerojatno nikada nije vidjela Argosy u životu. Kamion postaje zatvor iz kojeg ne možete pobjeći, ne možete ga koristiti iz straha da ćete ga oštetiti i ne možete ga prodati jer ga nitko zdravog razuma ne bi kupio. To je spomenik nekompatibilnosti, inženjerska slijepa ulica koju je Freightliner radije zaboravio. A ako ga je proizvođač zaboravio, kakvu nadu može imati privatni vlasnik? Nula podrške znači nula budućnosti. To je brod duh, plovi bez kapetana i luke, čekajući konačnu havariju. Broj 5. Ruski kamioni KAMAZ-MAZ. Iskušenje se može pojaviti u obliku neodoljive ponude. Gotovo novi KAMAZ 8x8, naizgled neuništiva zvijer, po cijeni koja se čini kao krađa. Za nekoga tko treba kamion za težak posao, sirenski zov je moćan. Ali uvoz ruskog kamiona na zapadno tržište, Europa, Amerika, jedna je od najkatastrofalnijih pogrešaka koje se mogu napraviti. Nije pitanje kvalitete, to je problem potpune nekompatibilnosti ekosustava. Prvo, propisi. KAMAZ ili MAZ dizajnirani su u skladu s ruskim propisima, koji su znatno permisivniji u pogledu emisija, pasivne sigurnosti i buke od europskih normi ili onih EPAE. Legalizacija za promet može biti izravno nemoguća. Nema potrebne sustave za naknadnu obradu plinova, ni homologacijske zapise, ni sigurnosne certifikate. To je ilegalan objekt na kotačima prije nego što ga uopće pokrenete. Drugo, rezervni dijelovi. Lanac opskrbe ne postoji izvan postsovjetske sfere utjecaja.
filter goriva, senzor, brtva osobine. Dijelovi koji su za zapadni kamion sveprisutni, za Kamaz zahtijevaju narudžbu iz Minska ili Moskve, s vremenima čekanja od mjeseci, pretjeranim troškovima uvoza i uvijek prisutnom prijetnjom trgovinskih sankcija koje blokiraju pošiljku. Osim toga, mjerenja dijelova su različita. Vici su milimetarski, ali drugačijeg standarda. Ležajevi su neobične specifikacije. Čak je i navoj čepa za ulje drugačiji. Treće, pouzdanost izvan konteksta. Ovi kamioni su legendarno izdržljivi na ruskim stepama, ali ta se izdržljivost temelji na brutalnoj jednostavnosti i toleranciji na velike zazore. U zapadnom okruženju, gdje se očekuje preciznost, konstantne performanse i integracija s digitalnim logističkim sustavima, oni su poput slona u staklarnici. Troše gorivo zastrašujućom brzinom, vrlo su spori, a njihova kabina je muka na dugim putovanjima. Kupiti ruski kamion izvan njegovog staništa znači kupiti monumentalni problem, stroj koji nikada neće biti potpuno legalan, nikada potpuno pouzdan i koji će vas izolirati od cjelokupne infrastrukture podrške koja daje život transportnoj tvrtki. To je zid od cigle koji će vas udarati u lice svaki dan. Broj 4. Određeni modeli motora Caterpillar za cestu. Problematični C15 Acert. Ovdje tragedija ima cijenjeno ime – Caterpillar. Desetljećima je crveni ovalni prsten na strani motora bio neprobojan pečat kvalitete, beskonačnog momenta i izdržljivosti od 1.000.000 milja. Zatim je došlo doba Acerta, napredne tehnologije emisija Caterpillar. A posebno, neki C15 Acert motori iz sredine 2000. Ovo nije problem kamiona, to je problem legendarnog motora koji je imao urođenu manu. Manu tako skupu za popravak da je kamione, inače savršeno ispravne, osudila na otpad. Problem se usredotočuje na glave cilindara. Dizajnirane da izdrže ekstremne pritiske i temperature Acert tehnologije emisija, neke od tih glava imale su mikropukotine ili nedostatke u lijevanju. S vremenom i upotrebom te se pukotine šire. Simptom je miješanje rašhladne tekućine i ulja, gubitak kompresije i na kraju katastrofalan kvar. Popravak nije jednostavan posao brtve. Zahtijeva potpunu demontažu gornjeg dijela motora, zamjenu neispravnih glava, koje same po sebi koštaju bogatstvo, i često brušenje bloka. Specijalizirani rad za ovaj posao na C15 motoru je astronomski. Ukupan račun za ovaj popravak lako može varirati između 25 i 35 tisuća dolara. I ovo je apokaliptična dilema. Mnogi kamioni koji su koristili te motore, stari Kenworth T800, Peterbilt 379, mogu, na današnjem tržištu, imati vrijednost između 40 i 60 tisuća dolara. Koji bi vlasnik zdravog razuma uložio 30 tisuća dolara u popravak motora u kamionu koji vrijedi 50? Odgovor je nitko. Ovi se kamioni, kada motor zataji, prodaju u dijelovima ili se šalju izravno u otpad. Duh problematičnog C15 Acerta stvorio je tržište terora. Kupnja kamiona iz tog doba bez opsežne i dokumentirane povijesti servisa o stanju glava je igranje ruskog ruleta s patronom u svakoj komori. To je nasljeđivanje tempirane bombe čiji se otkucaji mjere u dolarima po minuti, a čija eksplozija znači potpuni gubitak investicije. Broj 3. Marka Ginaf. Ginaf nije proizvođač kamiona. To je proizvođač tenkova s licencom za kamion. Rođena u Nizozemskoj, njena je svrha izgradnja hiperspecijaliziranih vozila za najekstremnije primjene na planetu. Transport vjetroelektrana, vozila za naftnu industriju na Arktiku, kamione za otvorene rudnike. Ginaf je remek dijelo inženjerstva s osovinama vlastitog dizajna, hidropneumatskim sustavima ovjesa, okvirima od legiranog čelika i motorima vrlo visoke snage. I, bez sumnje, to je najgori kamion koji možete kupiti za bilo što, osim za njegovu specifičnu originalnu primjenu. Voziti Ginaf po običnoj cesti je kao nositi astronautsko odijelo da biste otišli kupiti kruh. Sve na njemu je optimizirano za ekstremnu izdržljivost, a ne za učinkovitost, udobnost ili cijenu. Potrošnja goriva je monstruozna.
jer gura ogromnu masu s aerodinamikom cigle. Gume su posebne, niskoprofilne i astronomske cijene. Ovjes, prekrasan za apsorpciju stijena od pola metra, neudoban je i reaktivan na autocesti. Ali pravi crna rupa je održavanje. Ne postoji radionica iza ugla za GNAF. Svaka intervencija zahtijeva specijalizirane tehničare, specifične alate i naravno rezervne dijelove koje proizvodi samo GNAF u Nizozemskoj. Rutinska provjera košta kao veliki popravak na običnom kamionu. Kvar u složenom hidropneumatskom sustavu može koštati više nego što vrijedi rabljeni kamion konvencionalne marke. To je vozilo zamišljeno tako da operativni troškovi budu sekundarni detalj u projektu vrijednom 100 milijuna. U rukama vlasnika operatora ili male flote to je financijski rak. To je epitom bijelog slona, imovina blistave sposobnosti, koja vas u pogrešnom kontekstu proždire živog troškovima dok ništa ne ostane. Kupiti GNAF bez milijunskog ugovora koji opravdava njegovo postojanje definicija je poslovnog ludila. Broj 2. Kamioni RE Navistar MaxForce. Početkom 2000 godina Navistar International donio je hrabru i retrospektivno katastrofalnu stratešku odluku. Odlučili su razviti vlastitu obitelj naprednih dizel motora s niskom emisijom MaxForce kako bi prestali ovisiti o dobavljačima poput Cumminsa. MaxForce 11 i 13 motori, koji su opremali tisuće International Pro Star i Lone Star kamiona, brzo su postali sinonim za najgori inženjerski neuspjeh u modernoj povijesti sjevernoameričkog prijevoza. Problemi su bili višestruki i sistemski. Dizajn sustava recirkulacije ispušnih plinova, EGR, bio je inherentno problematičan, što je dovelo do masivne karbonizacije, kvarova ventila i nekontrolirane potrošnje ulja. Sustavi za naknadnu obradu stalno su se kvarili. Motori su patili od gubitka snage, zaustavljanja usred ceste i smiješno kratkog vijeka trajanja. Vozni parkovi su gledali kako ti novi kamioni provode više vremena u radionici nego na cesti. Navistar je pokušao riješiti problem softverskim ažuriranjima i revizijama, ali nedostatak je bio temeljnog dizajna. Rezultat je bila lavina skupnih tužbi, gubitak povjerenja kupaca od kojeg se Navistar nikada u potpunosti nije oporavio, te zatrovano tržište rabljenih vozila. Kupiti International Pro Star iz MaxForce ere znači kupiti lutriju gdje je jedina nagrada račun za popravak od $20.000 za remont motora. Ovi kamioni imaju tako duboku stigmu da je njihova preostala vrijednost praktički nula. Oni su osvetnički duhovi loše korporativne odluke i financijski su uništili stotine vlasnika operatera i malih voznih parkova. To je neuspjeli eksperiment koji je srušio vjerodostojnost stoljetne marke. Dirati ih, čak i ako se cijena čini poklonjenom, znači dirati mehaničku gubu. Broj 1. Bilo koji kamion iz umrlog proizvođača Oliver. I stižemo do ponora. Prvo mjesto nije za određeni model, već za univerzalno načelo preživljavanja u svijetu transporta. Najgori kamion koji možete kupiti je bilo koji čiji je proizvođač nestao s karte, a da nije ostavio jasnog nasljednika, mrežu podrške ili arhivu nacrta. Marke poput Olivera, Brockwaya, Whitea u svom konačnom nestanku, ili Diamond Riua u Americi, ili Seddon Atkinsona, ERF, a u određenim kontekstima u Europi. Ovo nisu marke koje je ukinula megakorporacija koja još uvijek postoji, poput Sterlinga. To su mrtve i zakopane marke, čija je imovina likvidirana, a čiji su dizajni izgubljeni u noći vremena. Kupiti kamion takve marke znači kupiti fosil. To znači kupiti predmet koji više nema mjesta u svjetskom ekosustavu. Nema proizvođača, nema odjela za dijelove, nema inženjera koje bi se moglo nazvati. Nema specijaliziranih otpada jer se ne proizvodi već 30 godina. Svaka komponenta, od najmanjeg vika do najveće ploče kabine, je relikvija. Ako se pokvari, ne popravlja se, već se ponovno izmišlja po cijeni koja nema nikakve veze sa stvarnošću. Ovi kamioni su spomenici beskorisnosti. Mogu biti besprijekorni, mogu imati motor koji još uvijek radi, ali njihova praktična vrijednost je nula. To su zamke nostalgije. Naivni čovjek može vidjeti dobro očuvanog Olivera i pomisliti kakva ljepota, kakva prilika.
Stručnjak vidi lijes na kotačima. To nije vozilo, to je odgovornost. Ne može se voziti iz straha da se ne pokvari. Ne može se prodati jer nema racionalnog kupca. I ne može se pokloniti jer bi to bila kletva za primatelja. To je totalni bankrot, materializiran. Predstavlja apsolutno ulaganje bez mogućnosti povrata, čisti gubitak. Zbog utjelovljenja konačne smrti svake mogućnosti podrške, korisnosti i vrijednosti, bilo koji kamion iz umrle marke bez mreže podrške dobiva, sa svom surovosti slučaja, prvo mjesto na ovoj listi onoga što nikada ne smijete kupiti. To je konačna lekcija. U transportu ne kupujete kamion, kupujete pristup živom sustavu podrške. A ako je taj sustav umro prije desetljeća, ono što nosite kući nije imovina, već vrlo teško truplo.